Evo, nakon što smo uredili ovaj prekrasni prostor, vrijeme je da ga damo na korištenje onima koji će tu najčešće boraviti i koji će ga najkvalitetnije koristiti, a to je naša udruga umirovljenika i starijih osoba. Pa ovim putem evo pozdravljam sve njihove članove koji su danas došli. Nismo, naravno, došli su u jako malom broju obzirom na korona mjere. Tako da evo, koristim priliku da se zahvalim njihovim članovima, posebno predsjednici gospođi Sonji Vlah, kojom je čast sada predati ove ključe ovih prostora. Evo, Sonja, izvolite. Hvala općinima koji je na ovako lijepom prostoru i pozivamo sve, najprije Rukavčane, a onda i sve druge penzionere da nam se pridruže, da se družimo, da iskoristimo taj prostor. Hvala. Ovaj dom nam jako puno znači. Pred 11. smo dobili dom Pumatuj dom, prostoriju kada smo se družili do sad, ali kako imamo jako puno članova, sad imamo preko 450. Lepo je da smo dobili ovaj veli prostor i da moramo tu puno radionic storiti. Pa planiramo razne čakavske večeri. Od utorka kreće i gimnastika tu za Rukavčan, jer imamo i Pumatuj i na Zvoneću i na Brgude. Sad će krenuti tu, bit će možda jezične radionice, sve zavisi koliko će se ljudi prijaviti za te aktivnosti. Moru i kreativne radionice, društvene igre se moraju igrati jer je prekrasan prostor. Mm-hmm. Evo, zahvalni smo općini Matulji da nam je to storilo. Od danas se matulski penzioneri od DK sastaju? Ne, sastajemo se po Matulji, ali tu te biti razne radionice. Jer je dosta je nezgodno recimo prihajati zvoneće ili od nekuda do to, onda je bliže Hmatu i onako bude neka radionica priče i tu, jer ako neki ne vozi, kurijeri su kako supa. Udruga umirovljenika i starih osoba općine Matulji uključena je nositelje projekta Aktivni umirovljenici i dugovječni stanovnici. Putem tog projekta se održavaju različite aktivnosti za umirovljenike s ciljem poboljšanja njihovih socijalnih, kognitivnih i emocionalnih vještina. Pa neke od tih radionica su psihoterapijske radionice, kreativne, škola plesa, nordijsko hodanje, tijelo vježba, joga i tako dalje. Sve te aktivnosti, evo, sve su aktivnosti besplatne za umirovljenike i pozivamo ih još da se uključe, iako je stvarno interes već veliki i dosta su uključeni. Evo, zadovoljni smo i s ovim novo uređenim prostorom koji ćemo moći koristiti za društvene igre, za radionice, čitanja, radionice, pletenja i tako, evo, kuharske radionice, imamo i kuhinju, znači različite radionice će se odvijati u ovom prostoru isto. Hvala na dolasku na današnju tiskovnu konferenciju. Evo, nakon otvaranja planarskog doma Lisin, odnosno donjeg dijela doma, što je bilo prošli vikend, još jedan važan događaj za općinu Matulji, poglavito za sve starije stanovnike općine Matulje, to je otvaranje ovog dijela doma Rukavac koji je opremila općina Matulji vlastitim sredstvima. Dvije velike prostorije su tu kompletno obnovljene, obnovljena je kompletno jedna kuhinja, te sanitarije, sanitarni čvor. Sve to će omogućiti našoj udruzi umirovljenika i starijih osoba koja broji gotovo 500 članova da sve one aktivnosti koje je do sada provodila i provodi da može provoditi još kvalitetnijim i boljim uvjetima jer stvarno su sposobni, imaju puno projekata, puno radionica i velika nam je zadovoljstvo da upravo njima omogućimo još kvalitetniji način funkcioniranja. To bih posebno istaknuo jedan EU projekt za koji se dobilo 100% bespovratna sredstva, a to su znači aktivni umirovljenici, dugovječni stanovnici, gdje je predviđen veliki broj razno raznih radionica od plesnih, od tečaja joge, od tečaja kuhanja i brojne druge radionice koje će biti preko 100 na godišnjoj razini, da se ovako puno boljim uvjetima mogu provoditi.